Tijekom tisućljetne hrvatske povijesti, brojni su istaknuti pojedinci dali svoj udio u promicanju i razvitku tehničkih znanosti u nas. Bilo je tu vrsnih graditelja, poput Paskoja Miličevića i Jurija Dalmatinca, znanstvenika poput Marka Antona Dominisa i Marina Getaldića, izumitelja poput Fausta Vrančića, filozofa i učenjaka poput Ruđera Boškovića, te niza drugih koji su hrvatsko ime pronosili diljem svijeta. No prva zamisao o potrebi sustavne tehničke izobrazbe za potrebe razvitka hrvatskog gospodarstva potječe od grofa Janka Draškovića, autora znamenite disertacije 1832. Kao istaknuti predstavnik ideja hrvatskog narodnog preporoda, on je želio time dati poticaj razvitku novih zamisli koje bi zaostalu feudalnu Hrvatsku preobrazile u suvremenu građansku državu. Krajem 19. stoljeća počinje djelovati moderno hrvatsko sveučilište. 1874. začeto još davne 1669. kada je car Leopold dodijelio Isusovačkoj akademiji sva prava i privilegije koja su pripadala ostalim sveučilištima Njemačkog carstva. Osniva se Hrvatsko prirodoslovno društvo, a Andrija Mokorovičić otkrivanjem ploče diskontinuiteta zadužuje svjetsku znanost. Matica Hrvatska pokreće 1882. ediciju Novovijeki izumi s ciljem popularizacije tehničkih znanosti. Kao rezultat svih tih nastojanja u Zagrebu se 1878. osniva Klub inženjera i arhitekta, čiji članovi 1891. zaključuju da je potrebno razmotriti pitanje studija tehnike u Hrvatskoj. Inženjeri Milan Lenuci i Mihajlo Ursini predlažu 1898. na glavnoj skupštini društva inženjera i arhitekta da se društvo obrati na visoku vladu s mjernom molbom za ustrojenje inženjerskog odjela tehničke škole u Zagrebu. Zamolba je bila upućena hrvatskome banu Kuenu Hedervariju, koji je s blagonaklonošću prihvaća, ali financijske prilike nisu tada dopuštali ostvarenje te zamisli. Zahtjevi za osnivanjem tehničke visoke škole ponavljani su i poslije, 1903. i 1906. a pokrenuta je i akcija prikupljanja darova. Prvi darovatelj bio je dr. Juraj Žerjavić, opati župnik u Mariji Bistrici, koji je 1909. kao zakladu za osnutak i održavanje tehničke visoke škole namijenio svoju kuću na uglu Gundulićeve i današnje Žerjavićeve ulice, vrijednu 200.000 kruna. I početak 20. stoljeća prolazi u raspravama o pronalaženju mogućnosti njezine osnutka. Prvi svjetski rat zaustavlja ta nastojanja, da bi 1918. tadašnji odjelni predstojnik za bogoštovlje i nastavu, dr. Milan Rojc, dao izraditi osnovu zakona o ustrojstvu visoke tehničke škole, iskoristivši međuvlašće, isposlovao da povjereničko vijeće, SHS, prihvati njegov prijedlog i izda naredbu o ustrojstvu tehničke visoke škole u Zagrebu. Naredba je objavljena u službenom glasniku Hrvatsko-slavonsko-dalmatinske zemaljske vlade, odjela za bogoštovlje i nastavu 15. veljače 1919. Iste godine, 20. listopada, tehnička visoka škola u Zagrebu započinje s radom. Prema naredbi, tehnička visoka škola ima svrhu da podaje temeljitu teoretsku, a koliko je to moguće i praktičku naobrazbu za ona tehnička zvanja kojih su struke u zavodu zastupljene. Od početka su u tehničkoj visokoj školi postojali ovi odjeli: građevno-inženjerski, kulturno-inženjerski, zgradarski, strojarski i elektrotehnički, kemičko-inženjerski, brodograđevni i brodostrojarski, te geodetski tečaj. Povjerenstvo za prosvjetu i vjere odredilo je da se novoosnovana škola smjesti u zgradu ženske stručne škole i u prostorije interneta obrtne škole Rooseveltov trg broj 6. Kemičko-inženjerskom odjelu odlukom je povjerenstvo uskoro dan na uporabu i upravu novi kemijski laboratorij sveučilišta na tadašnjem Mažuranićevu, danas Marulićevu trgu broj 20. Vlada je 2. travnja 1919. imenovala prve profesore, doktora inženjera Jaroslava Havličeka, arhitekta Martina Pilara i inženjera Milana Čalogovića. Njihova je zadaća bila da popune ostale profesorske stolice i da zajedno s društvom inženjera i arhitekata izrade naukovnu osnovu budućih studija. Tijekom 1919. imenovani su profesorima i arhitekt Edo Šen, inženjer Pavao Horvat, doktor Marije Kiseljak i doktor Vladimir Njegovan.
Osnivanje te visoke škole od golema je značenja za napredak tehnike, a time i svekolikog razvitka Hrvatske. Velikom broju mladih ljudi, kojima do tada studij nije bio dostupan, omogućeno je da studira u svojoj domovini na svom jeziku. Nastavni planovi tehničke visoke škole bili su na razini tadašnjih sličnih učilišta u svijetu. Vrsni profesori Hrvati, školovani izvan zemlje, i stranci, posebice Česi i Rusi, uložili su svoje znanje i entuzijazam, što je rezultiralo izvrsnim kadrovima. Mladim stručnjacima omogućivana je specijalizacija na europskim sveučilištima, što je omogućilo protok znanstvenih komunikacija. Uspostavljaju se veze s dvama svjetski poznatim hrvatskim znanstvenicima koji žive i djeluju izvan Hrvatske. Nikolom Teslom, genijem iz područja elektrotehnike, izumiteljem trofazne struje i pionirom telekomunikacija, te Lavoslavom Ružičkom, budućim Nobelovcem iz područja organske kemije, koji je djelovao na ETH u Cirihu. Njemu se nešto poslije pridružuje i drugi naš Nobelovac, Vladimir Prelog. Zaslugom i mudrošću Stjepana Radića, tadašnjeg ministra prosvjete, tehnička visoka škola ulazi 1926. u sklop sveučilišta u Zagrebu kao tehnički fakultet, što osigurava kontinuitet tehničke izobrazbe u Hrvatskoj i pruža mogućnost razvitka tehničkih znanosti. Kako su razvitkom struka, te uslijed sve većeg broja studenata nastali problemi organiziranja rada u heterogenoj visokoškolskoj ustanovi, kao što je tehnički fakultet, on se 1956. dijeli na četiri samostalna fakulteta: arhitektonsko-građevinsko-geodetski, strojarsko-brodograđevni, elektrotehnički, te kemijsko-prehrambeno-rudarski. Od 1957. tehnološki fakultet. Danas u sklopu sveučilišta u Zagrebu djeluje 13 tehničkih fakulteta, poniklih izravno i neizravno iz tehničke visoke škole u Zagrebu i jedna visoka škola. Želeći obilježiti svoje zajedničko podrijetlo i potaknuti nastojanja prema boljem povezivanju tehničkih struka i usklađenijem djelovanju tehničkih fakulteta, oni su osnovali Središnji odbor za obilježavanje 75. obljetnice svoga rada, čija je zadaća bila osmisliti i provesti program proslave. Svekolika manifestacija odvijala se pod visokim pokroviteljstvom predsjednika Republike Hrvatske, doktora Franje Tuđmana, te u sklopu 900. obljetnice prvog pisanog spomena grada Zagreba. Svečanosti su započele na elektrotehničkom fakultetu 23. rujna 1994. znanstvenim skupom Razvitak i dostignuća tehničkih područja u Hrvatskoj, koji je uz aktivno sudjelovanje ministra znanosti i tehnologije doktora Branka Jerena završen okruglim stolom o ulozi tehničkih znanosti u razvitku hrvatskog gospodarstva. Knjiga radova znanstvenog skupa pod uredničkim vodstvom predsjednika organizacijskog odbora profesora doktora Vladimira Muljevića vrijedan je doprinos poznavanju povijesti tehničkih struka. Kako se ističe u predgovoru, povijesti se tehnike u nas do sada poklanjalo premalo pozornosti. Ova knjiga prvi je pokušaj da se tome sustavno pristupi. Istoga dana svečano je predstavljena monografija Tehnički fakulteti 1919. do 1994. Kapitalno djelo hrvatske tehnike, u kojemu je obuhvaćena povijest razvitka tehničkih fakulteta, njihov nastavni, znanstveni i stručni rad, s temeljnim podacima o svim nastavnicima od 1919. do danas, te popisima doktorata i magisterija znanosti. Poseban dio čine uvodni članci Vladimira Muljevića i Tomislava Premerla, tekstovi o Tehničkom muzeju i Hrvatskom inženjerskom savezu, te kratke biografije znamenitih ljudi vezanih uz djelovanje tehničkih fakulteta. Monografija nije samo zanimljivo štivo, nego i izvrstan priručnik iz kojega se, zahvaljujući maru autora priloga, mogu doznati do sada nepoznati podaci o plejadi znanstvenika i nastavnika tehničkih fakulteta. I studenti su se aktivno uključili u proslavu sudjelovanjem na međunarodnim športskim susretima studenata tehnike u tenisu i stolnom tenisu od 26. do 29. rujna 1994. na terenima športskog društva Mladost na Savi. Dana 30. rujna 1994. svečano je otkrivena obnovljena spomen ploča doktoru Juriju Žerjaviću, prvom donatoru za osnivanje tehničke visoke škole. Uz nazočnost uzvanika o životu i djelu tog velikog čovjeka i dobrotvora govorili su akademik Andre Mohorovičić i današnji župnik u Mali Bistrici monsignor Lovro Cindori. Izložbom Vivat Akademija, Vivant Ingeniarii,
koji je otvorio u Tehničkom muzeju 12. listopada 1994. naš kolega, dr. Franjo Gregurić, organizatori su željeli pokazati javnosti vrhunska dostignuća tehničkih znanosti UNES. Katalog izložbe trajni je svjedok nastojanja središnjeg odbora da istakne neraskidivu sponu između sveučilišta i gospodarstva, te da naglasi kako klica znanja usađena na fakultetu, oplođena iskustvom stečenim na radnom mjestu, može rezultirati izumima, materijalima i proizvodima s kojima hrvatsko gospodarstvo može konkurirati svjetskome. Izložbu su postavile Nika Radić, akademska kiparica, i Saša Žanko, diplomirana arhitektica, koje potpisuju i vizualni identitet cjelokupne manifestacije. Veliko ime hrvatske znanosti profesor dr. Fran Bošnjaković, termodinamičar svjetskog glasa, počašćeno je memorijalnim skupom na Fakultetu strojarstva i brodogradnje. Tom prilikom javnosti je predstavljena medalja s njegovim likom, koja se kao dio istoimene nagrade od ove godine podjeljuje vrhunskim znanstvenicima u području tehničkih znanosti. Odluku o dodjeljivanju nagrade Fran Bošnjaković donio je Senat Sveučilišta u Zagrebu na poticaj Središnjeg odbora za obilježavanje 75. obljetnice tehničkih fakulteta na svojoj 10. sjednici održanoj 8. srpnja 1994. Nagrada se dodjeljuje za znanstvene rezultate, promicanje znanstvene discipline i struke, te prijenos znanja, posebice odgoj mladih stručnjaka na području tehničkih znanosti. Uz medalju, koja je rad akademskog kipara Želimira Janeša, dodjeljuje se diploma i novčana nagrada. Prvi dobitnici ove vrijedne nagrade bili su profesor dr. Rikard Podhorski, vizionar kemijskog inženjerstva, koji je prvi u ovom dijelu Europe uveo tu disciplinu u nastavne planove tehničkog fakulteta. Uz to bio je pokretač i dugogodišnji glavni urednik tehničke enciklopedije Leksikografskog zavoda, kapitalnog dijela hrvatske tehnike. Profesor dr. Vera Johanides svojim je pionirskim znanstvenim radom na području biokemijskog inženjerstva, biotehnologije te ekološkog inženjerstva stekla visok međunarodni ugled. Prije mnogih europskih zemalja uvodi u nas prve poslijediplomske studije iz tih područja utemeljujući Zagrebačku biotehnološku školu. Profesor dr. Ivo Kolin svojim je pedagoškim i znanstvenim radom na području primijenjene termodinamike na tragu zamisli svog velikog prethodnika Frana Bošnjakovića. Svojim je dijelima Termodinamički atlas i Evolution of the Heat Engines, koja su prošla strogu međunarodnu recenziju, nesumljivo pridonio promicanju termodinamike kao temeljne tehničke discipline. Uoči svečane akademije, delegaciju dekana tehničkih fakulteta i središnjeg odbora, predvođenu rektorom sveučilišta i ministrom znanosti i tehnologije, primio je predsjednik Republike Hrvatske dr. Franjo Tuđman, pokrovitelj proslave. U polusatnom razgovoru odao je priznanje udjelu tehničkih fakulteta u Domovinskom ratu, pozvavši ih da se uključe u obnovu i razvitak zemlje. Koncertna dvorana Vatroslav Lisinski bila je 19. listopada 1994. mjesto najvećeg skupa tehničara u njihovoj 75-godišnjoj povijesti. Ugledni predstavnici države i sveučilišta, na čelu s osobnim izaslanikom predsjednika Republike, profesorom dr. Brankom Jerenom, koji je održao uvodno predavanje o tehničkim znanostima, uporištu razvitka hrvatskog gospodarstva, te rektorom profesorom dr. Marijanom Šunjićem, koji je otvorio svečanost i aktivno sudjelovao u njezinom programu. Brojni bivši i sadašnji studenti te prijatelji okupili su se sa željom da odaju počast svojim prethodnicima i zaplješću dobitnicima nagrade Fran Bošnjaković, koji im je tom prigodom uručio rektor sveučilišta. Svečana akademija bila je prigoda da se ispravi nepravda prema nasilno uklonjenim nastavnicima tehničkih fakulteta njihovom javnom rehabilitacijom, uz želju svih prisutnih, da se nikad više ne ponove godine kada je politika imala moć nad znanošću i sveučilištem. U kulturno-umjetničkom dijelu programa nastupio je akademski mješoviti zbor Kemice Ingenjarije Alumni, podravnanje maestra Vinka Glasnovića, u soliste Ivu Hraste Sočo, Miru Zidarić, Zrinka Sočo i Josipa Lešaju, izvodeći skladbe Vatroslava Lisinskog, Ivana Zajca i rektora Stjepana Horvata. Sudionici svečane akademije razišli su se u radosnom ozračju uz zvuke akademske himne Gaudeamus igitur, u vjeri u bolju budućnost tehničkih fakulteta.
Idućeg dana, 20. listopada 1994. u galeriji Amaciz na Fakultetu kemijskog inženjerstva i tehnologije otvorena je izložba poznatog karikaturiste i diplomiranog arhitekta Otona Reisingera, koji se time predstavio javnosti nakon dulje stanke. Ovaj jednomjesečni niz događanja završen je posjetom rodnom kraju Jurija Žerjavića, prisustvovanjem svetoj misi u Mariji Bistrici, zajedničkim ručkom u Zlataru, te posjetom baroknoj crkvici u Belcu i sudjelovanjem na svečanoj akademiji posvećenoj Juriju Žerjaviću, prepuni lijepih utisaka završili smo ovu našu veliku proslavu. No time nisu završile i aktivnosti središnjeg odbora. Zasebna rehabilitacija dvojice rektora, Stjepana Horvata i Đure Stipetića, održana je 2. studenoga 1994. na sveučilištu u povodu obilježavanja 325. obljetnice kontinuirane sveučilišne nastave u Hrvatskoj. Tom prilikom u vijećnici sveučilišta predstavljen je portret Stjepana Horvata, rad akademskog slikara Vatroslava Kuljiša, dar središnjeg odbora za obilježavanje 75. obljetnice Tehničkog fakulteta. U svibnju 1995. postavljena je spomen ploča u prvu zgradu Tehničke visoke škole na Rooseveltovu trgu broj 6. Izdana je i knjiga sjećanja profesora Zvonimira Vrkljana, najstarijeg živućeg profesora Tehničkog fakulteta i jednog od njegovih prvih studenata. Čitajući njezine retke, pratimo zbivanja na Tehničkom fakultetu, upoznajemo se sa životom njegovih profesora i studenata i postajemo bogati za mnoge spoznaje iz njegove prošlosti. I najposlije, ova videosnimka dar je središnjeg odbora vama koji niste mogli sudjelovati u programu naše velike obljetnice. Željeli smo vam prikazati ozračje zajedništva i prijateljstva koje je vladalo tijekom dugotrajne priprave i održavanja svečanosti. Htjeli bismo da vas ona podsjeti na zbivanja koja smo organizirali i potakne da ne zaboravite odluku da ova proslava 75. obljetnice mora biti novi početak našeg zajedništva. Članovi središnjeg odbora: profesor dr. Vladimir Abramović, profesor dr. Hrvoje Babić, profesor dr. Josip Črnko, profesor dr. Husein Đanić, docent dr. Lucija Kaštelan Kunst, profesor dr. Marija Kaštelan Macan, koordinator, profesor dr. Aleksandar Klemenčić, profesor dr. Grozdan Knežević, profesor dr. Boris Kviz, profesor dr. Rudolf Lončarić, profesor dr. Paško Lovrić, docent dr. Marijan Meštrić, profesor dr. Vladimir Muljević, Danica Rukavina, diplomirani ekonomist, profesor dr. Želimir Sladoljev, Božica Škulj, diplomirani inženjer, profesor dr. Branko Tripalo, profesor dr. Bogdan Zelenko, magister Ranka Franz Štern, tehnička tajnica.